Evo, došla su vremena da se moramo zahvaljivati što nam se daje prilika govoriti, jer evo, bili ste svjedoci prije 2 dana na kakav način se u stupu hrvatske demokracije u Hrvatskom saboru oduzima pravo govora legalno izabranim hrvatskim zastupnicima od hrvatskog naroda. Drago mi je da se nalazimo ovdje u Zagrebu po prvi put, dakle imamo sjednicu glavnog odbora u Zagrebu. Zagreb je naš glavni grad i mi ga svi volimo i jako nam je drago što svaki put kad dolazimo ovdje, meni osobno, da se on gradi i iz dana u dan napreduje i da postaje pravi europski velegrad. To je jedna strana priče. A druga strana priče je što danas Zagreb je simbol centralizacije, simbol loše politike prema Slavoniji i Baranji i prema svim ostalim regijama, zbog kojeg je danas Slavonija i Baranja na rubu siromaštva i po svim statističkim pokazateljima, izuzev Osječko-baranjske županije, ove ostale 4 slavonsko-baranjske županije su na dnu po gospodarskom razvoju. Dosta Slavonaca, Baranjaca živi ovdje u Zagrebu, od rata na ovamo jako puno ih se naselilo u potrazi za poslom, u potrazi za boljim životom, jer u Slavoniji i Baranji, kao što sam rekao, vlada siromaštvo, vladaju loši gospodarski pokazatelji i došli su ovdje tražiti, dakle, sreću, došli su tražiti posao. Ono što mene posebice žalosti je veliki odlazak mladih iz Slavonije i Baranje u Zagreb, a ono što je još gore i odlazak van granica lijepe naše u inozemstvo. Pa evo, prije neki dan pričao sam sa prijateljem koji je radio na moru ova 3 dana u sezoni, ova 3 mjeseca u sezoni, dakle dobio je priliku i svu ušteđevinu će potrošiti na dolazak u Zagreb kako bi probao pronaći ovdje sreću posao, a ukoliko ne uspije, sav taj novac će potrošiti za avionsku kartu, konkretno u Irsku. To je ono što se događa, nažalost, učestalo u Hrvatskoj, to je ono protiv čega se HDSSB bori od samog njegovog osnivanja, bori se protiv takozvanog odljeva mozgova, odlaska mladih, visoko obrazovanih ljudi koji trebaju biti okosnica razvoja kako Slavonije i Baranje, tako i ostalih regija, ali u konačnici i Republike Hrvatske. Ne pomaže ovdje ni reforma školskog sustava, ni državne mature, ni bolonjski proces koji se, uzgred rečeno, provodi samo na papiru, neefikasno, tromo, jer mladi kad dobiju diplomu nakon završenog fakulteta mogu jedino objesiti na zid stana. I to ne svog stana, jer nisu u mogućnosti doći do prvog stambene jedinice, nisu u mogućnosti započeti svoj samostalan život, ono što je svima želja. No, je li situacija u Slavoniji i Baranji uvijek bila ovakva? Je li se uvijek odseljavalo u druge krajeve? Koliko ja znam i po pričama drugih, ali koliko je meni poznato, nije bilo ovako, nego je bilo upravo suprotno. Slavonija je bila bogata i zemljom i vrijednim ljudima i upravo su iz drugih krajeva Hrvatske, iz Dalmacije, pa i iz Zagorja, iz ostalih dijelova Hrvatske, pa i iz inozemstva, dakle iz Bosne i Hercegovine, se dolazilo u Slavoniju radi potragom za srećom, za boljim životom. No što se promijenilo od tada do danas? I dalje je bogata zemlja u Slavoniji i Baranji, i dalje su bogati ljudi, no nedostaje ono najvažnije. Nedostaje novac, nedostaje ulaganja u infrastrukturu, u gospodarstvo, u poduzetništvo, nedostaje ulaganja u poljoprivredu, pa i u obrazovanje. To je sve zbog, ovo što sam i na početku rekao, zbog loše fiskalne politike, zbog velike centralizacije, jer primjerice na 100 kuna uplaćenog poreza građana kako Slavonije i Baranje i ostalih dijelova Republike Hrvatske, 92 kune ostaju vladi Republike Hrvatske, a svega 8 kuna se vrati tamo odakle su uplaćena ta sredstva. I onda ove 92 kune se troše na razne projekte u ostalim dijelovima Hrvatske, a Slavonija i Baranja uvijek ostaje zakinuta. Tih 92 kune troši se i na ovo što je predsjednik pričao, na razne afere, pa evo ima izračun da je unatrag 2 godine ovim aferama potrošeno, odnosno ukradeno 1,5 milijardu kuna. To je samo ono što je HDZ pustio van. Ako zamislite koliki su novci pokradeni u onim aferama koji su prikrili, jer su u njima sudjelovali najviši dužnosnici HDZ-a. I onda što rade? Pokušaju dakle okrenuti situaciju kako bi skrenuli pozornost sa svih svojih afera, pokušavaju uništiti HDSSB. Taj pokušaj uništenja, kako je rekao i predsjednik, traje već 5 godina od samog njegovog osnutka, no svi oni su zaboravili na onaj poznati slavonski inat na kojemu je i osnovan HDSSB, na poznati slavonski inat kojim smo dobili sve izbore do sada i na pomoću kojeg ćemo dobiti i parlamentarne izbore sljedeće godine. Hvala vam lijepo.